Pad broja zaraženih i sve brža dinamika cijepljenja osigurali su optimizam globalnim dioničkim tržištima koja su veljaču zaključila mjesečnim rastom od preko 2%. Slična kretanja pratila su i regionalna tržišta. Naime, unatoč epidemiološkim mjerama koje su još uvijek na snazi, proizvodni pokazatelji bilježe snažan trend, a postepenim otvaranjem gospodarstva očekuje se priključivanje i uslužnih sektora. Iako još uvijek postoji rizik nepovoljnog razvoja pandemije, poglavito u vidu novih sojeva u trenucima kada EU zaostaje brzinom cijepljenja za SAD-om ili Velikom Britanijom, sve bolji izgledi skrenuli su pozornost na jedan zaboravljeni rizik – inflaciju. To je dovelo do brzog skoka dugoročnih kamatnih stopa, no ipak zasad nedovoljnog da značajnije naruši sentiment na dioničkim tržištima. Okruženje snažnog gospodarskog oporavka, blago rastućih kamatnih stopa i postepenog jačanja inflacije povijesno je više pogodovalo cikličkim sektorima u odnosu na defanzivne, kao i kompanijama niže tržišne kapitalizacije te onima koje karakteriziraju relativno povoljnije valuacijske razine. Upravo te karakteristike u velikoj mjeri zadovoljavaju regionalna tržišta, a posebice portfelj koji je usklađen s takvim očekivanjima. Uspješnost trenutne strategije potvrdili su i rezultati poslovanja kompanije u posljednjem tromjesečju 2020. gdje je preko 50% kompanija iz portfelja koje su do kraja mjeseca objavile financijske izvještaje ostvarilo rast zarade u odnosu na isto razdoblje lani, prije pandemije.